Drage učenice i učenici sedmih razreda, dobrodošli u još jednu video lekciju iz tjelesne i zdravstvene kulture. Ovu video lekciju za vas je pripremila profesorica savjetnica Ljiljana Hanžek. Cjeline koje odrađujemo u današnjoj video lekciji su fitness i vježbe koordinacije, a aktivnosti koje ćemo vježbati na današnjem satu su vježbe za jačanje trupa, točnije ležnih mišića, vježbe za istezanje ležnih mišića i vježbe za koordinaciju ruku i nogu. Pročitajte koje ćemo sve odgojno-obrazovne ishode ostvariti u današnjoj video lekciji, a najvažniji ishod je upravo ishod sata, a to je da izvodite vježbe za jačanje leđa i vježbe za razvoj koordinacije. Prije početka rada slijede upute za rad, a to znači ako vježbate u školi da pazite na razmak, ako je potrebno stavite masku i svakako dezinficirate rekvizite nakon uporabe. Ako vježbate kod kuće, organizirajte si dovoljno slobodnog prostora, vježbate u adekvatnoj odjeći i obući i unosite dovoljno tekućine u tijelo. U uvodno pripremnom dijelu sata vježbat ćemo s loptama, međutim prije nego krenemo vježbati s loptama, hodat ćete jednu minutu, nakon toga ćete trčati dvije minute laganim tempom. Uzet ćete loptu i stati na označeno mjesto. Ako vježbate kod kuće, uzmite loptu ili nešto slično lopti. Dobro pročitajte koje su to vježbe u uvodnom pripremnom dijelu sata s loptama. Nakon toga pogledajte video i vježbajte ili zajedno s videom ili sami. Prva aktivnost u središnjem dijelu sata su vježbe za jačanje trupa, točnije ležnih mišića. Kralježnica je najosjetljiviji dio tijela. Vježbama za jačanje ležnih mišića održavamo tijelo zdravim, a život nam je kvalitetniji. Vježbama snage utječemo na gustoću kostiju i jačanje ležnih mišića. To osobito utječe na funkciju i stabilnost kralježnice. Leđni mišići povezani su s mišićima ramena i vrata. Leđa imaju veliku ulogu u kretanju i fleksibilnosti. Leđa se mogu savijati pri pokretima. Pročitajte koje su to sve vježbe kojima možemo jačati mišiće leđa. Svakako dobro pročitajte vježbe, zatim pogledajte u videu kako se one izvode i krenite s vježbanjem. Thank you.
Nakon što ste izvodili vježbe za jačanje lečnih mišića, vrijeme je da te iste mišiće i dobro istegnemo. Što je uopće to istezanje? Statičko istezanje čine vježbe u kojima je isključeno gibanje, što znači da se određena statička pozicija zadržava neko vrijeme. Istezanje će smanjiti ozljede. Mišići se u fazi istezanja opuštaju. Važno je to da se ne osjeća bol tijekom istezanja, a istezanje se mora izvesti na obje strane. Koje su vježbe kojima ćemo istezati lečne mišiće, svakako pročitajte dobro i s razumijevanjem. Pogledajte točno kako se izvode i krenite s vježbanjem. Treća aktivnost u središnjem dijelu sata su vježbe za koordinaciju ruku i nogu. Što je to uopće koordinacija? Koordinacija je sposobnost upravljanja pokretima ruku i nogu na usklađen način. Vještine koje se ubrajaju u koordinaciju su brzina, snaga, gibkost i izdržljivost. Što su vještine uvježbanije, koordinacija je bolja. Koordinacija je važna u svakodnevnom životu. Važna je kod hodanja i pijenja vode. Razvojem koordinacije utječemo na bolju izvedbu crtanja, pisanja, tjelesnih aktivnosti i sl. Vježbe kojima možemo utjecati na poboljšanje naše koordinacije ruku i nogu su lagano trčanje preko agilnih ljestvi s prebacivanjem lopte iz ruke u ruku. Lagano pretrčavanje preko agilnih ljestvi s različitim radom nogu i prebacivanjem lopte iz ruke u ruku. Bočno vođenje lopte i istovremeni rad nogu bočno preko agilnih ljestvi. Lagano trčanje preko agilnih ljestvi uz istovremeno žongliranje dvijema loptama u rukama. I posljednja vježba, bočno trčanje preko agilnih ljestvi s istovremenim bacanjem lopte u zid i hvatanjem te iste lopte. Svakako pogledajte kako se vježbe izvode i krenite s vježbanjem. U završnom dijelu sata napravit ćemo vrednovanje za učenje. Vrednovanje je sustavno prikupljanje podataka u procesu učenja i postignutoj razini ostvarenosti odgojno-obrazovnih ishoda
kompetencijama, znanjima, vještinama, sposobnostima, samostalnosti i odgovornosti prema radu u skladu s unaprijed definiranim i prihvaćenim metodama i elementima. A što je to vrednovanje za učenje? Vrednovanje za učenje služi unapređivanju i planiranju budućeg učenja i poučavanja. Pa ćemo mi na današnjem satu proći vrednovanje za učenje jedne vježbe jačanje leđnih mišića. Pročitajte o kojoj vježbi je riječ i ispunite tablicu. Evo nas i na samome kraju današnje video lekcije u kojoj smo vježbali vježbe za jačanje trupa, točnije leđnih mišića, vježbe za istezanje leđnih mišića i vježbe za koordinaciju ruku i nogu. Na kraju sata proveli smo vrednovanje za učenje gdje ste na jednoj vježbi mogli provjeriti da li ste vi tu vježbu savladali, da li ste shvatili na što vježba utječe. Hvala vam što ste vježbali i svakako nastavite brinuti o svome zdravlju.